Od 11. do 28. maja Merkur će boraviti u blizancima, gdje će nakon toga preći u znak raka. Astrolog Nevenka Blažik. Merkur je planeta koja vlada putovanjima, komunikacijom, umom, riječima. On je vjesnik, iscijelitelj, pjesnik, vodič kroz podzemlje, pregovarač i trgovac. Sa svojim čudnim kaducijem u ruci i krilcima na nogama, on nam donosi mogućnost da uspostavimo ravnotežu u našem životu, ali da uspostavimo i bolju komunikaciju sa samim sobom, pa tako i sa našim precima, porijeklom, genetikom, karmom. Kada se nađe u znaku blizanaca, on dobija na brzini, kako uma, tako i tijela. Sve se odvija brzo, efikasno. Ne brzinom kada je u znaku ovna, kada je sve odmah i sad ili nikako, već brzinom koja je usklađena sa datom situacijom. On tako nama u narednih par nedjelja će donijeti mogućnost da se bolje sporazumijemo sa drugima, da nam donese dobre poslovne ponude i razgovore za posao i pregovore oko promjena na radnom mjestu ili vezano za platu. Isto tako može da donese i mogućnost kupoprodaje. On je izvrstan trgovac i žednog preko vode može da prevede. Ako je zagrijan da nešto odradi što je naumio. Čim bude ušao u znak blizanaca, odmah će ga dočekati snažni benefit aspekt trigona sa Saturnom iz Vodolije, što će nam dati mogućnost da konkretizujemo svoje riječi u djela i da realizujemo svoje želje i projekte onako kako smo naumili. Ali treba će nam dosta strpljenja, jer i sam Saturn kreće retrogradnim hodom, pa će sve realizacije ići, ali malo sporije od željenog, ali bitno je da će ići naprijed. Tokom par dana susrešće se preko skladnog aspekt seksila sa Hironom iz ovna, te tako u ovom periodu možemo da budemo posebno raspoloženi da pomažemo i savjetujemo druge, ili pak da sami tražimo savjete i pomoć od osoba od povjerenja. Međusobno poštovanje i razumijevanje težine života će posebno da pomogne u razmjeni ideja i savjeta i dati nam svima mogućnost da makar na kratko vrijeme zaliječimo naše rane koje nas prate neko duže vrijeme. Sredinom mjeseca Merkur će se preko napetog aspekta semi kvadrata malo pokačiti sa Plutonom i Jupiterom iz Jarca, pa u tom periodu ćemo malo teže da se sporazumljavamo s ljudima iz naše okoline i ne bi trebalo da započinjemo velike projekte, posebno ako su igri veće sume novca i morat ćemo dobro da provjerimo sve birokratske i zakonske odredbe, da ne bi kasnije projekti stagnirali ili bili odbijeni zbog nekog previđenog detalja. Poslije toga Merkur će se družiti preko skladnog aspekt seksila sa Lilit, pa će nam to dati novu snagu i uvjerenje da ipak možemo sami nešto da postignemo, bez većih usluga ili pomoći, gurkanja, veze i preporuka od drugih, ali isto tako može nam malo uzburkati komunikaciju sa okolinom, posebno na nivou društvenih i generacijskih razlika, jer će u isto vrijeme Merkur da ima i napeti semiskver sa Saturnom. Poslije toga Merkur će malo da odmara uz konjunkciju sa Venerom, pa će tih par dana da bude lijepo i fino. Informacije i komunikacija će biti skladni, puni smijeha i razumijevanja, a moguće i da će ova komunikacija kod nekih da iznjedri neke lijepe ljubavne osjećaje ili pak i javne izjave simpatija ili jačoj ili ljepšoj polovini. Također lijep period za neko dobro djelo, poklon ili jednostavno uživanje u sitnim životnim radostima. Ali treba da budemo malo i oprezni šta i kome kažemo, jer će u isto vrijeme Merkur da ima i napeti aspekt kvadrata sa Neptunom iz Riba. U isto vrijeme po drugi put retrogradna Venera će sklapati kvadrat sa Neptunom i bit će vrlo važno da budemo jasni i glasni, bez ikakvih podrazumijeva se šta je pisac htio da kaže. U ovom periodu samo riječ je jasna i glasna, bez igre riječi, bez simbolike. Bez poigravanja nas može spasiti da ne napravimo grešku i zakomplikujemo neku situaciju zbog nepotrebnog nesporazuma. Na kraju svog puta Merkur će se ponovno družiti sa Plutonom i Jupiterom, ovoga puta preko aspekta inkonjukcije, pa ćemo ponovo morati da biramo od dva zla ono manje i da se dosta nevoljno, dobrovoljno podmoranje prilagođavamo novonastalim situacijama, ali baš to prilagođavanje će nam dati mogućnost da dobijemo neočekivano nove informacije ili pak drugačije bolje uslove za kasniju realizaciju naših planova. Astrolog Nevenka Blažik, treća dimenzija, pretplatite se na naš kanal. Hvala vam.